Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, hidžretski mjesec, odnosno mjesec u hidžretskom kalendaru, Ređeb, je prvi veliki vjesnik Mubarek mjeseca Ramazana, a nastupio je sa akšam namazom 11. januara, dakle prije 7 dana. Mjesec Ređeb je mjesec koji zajedno sa ostala tri mjeseca, Zulkadeum, Zulhidžetom i Muharremom, spada u odabrane neprikosnovene mjesece, kako ih u arapskoj terminologiji se nazivaju Ešhurul Hurum, sveti mjeseci. Allah Dželešanuhu kada govori o mjesecima, kaže u suri At-Taube: Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Broj mjeseci u Allahovoj knjizi je 12. Na dan kada je Allah Dželešanuhu stvorio nebesa i zemlju, minha erbatun hurum, a od 12 mjeseci 4 su sveta mjeseca, kaže Allah Dželešanuhu. Zalike dinul qayyimu, i to je čista vjera. Fela tazlimu fihinne enfusekum, i nemojte u ta 4 mjeseca činiti nepravdu. Ovaj dio kuranskog ajeta, fela tazlimu fihinne enfusekum, nemojte sebi činiti nepravdu u tim mjesecima, možemo na dva načina protumačiti. Prvi jeste da je u svakom mjesecu, u svakom danu, u svakoj sedmici pa i u svakome sahatu tokom cijele kalendarske godine nepravda zabranjena. Ali je posebno nepravda i zulum zabranjeni u svetim mjesecima. A to su, kazali smo, Zulkade, Zulhidže, Muharrem i mjesec Ređeb. Drugo tumačenje ovog ajeta bi moglo i biti: Fela tazlimu, nemojte griješiti, jer je grijeh nepokornost Allahu Dželešanuhu jednako nepravdi. Kada Allah Dželešanuhu govori u kontekstu širka, mnogobožstva, Allah Dželešanuhu kaže da je širk, da je to nepravda, da je zulmu, da je velika nepravda. I svako griješenje i svako svjesno činjenje grijeha je jedna vrsta nepravde koju čovjek samom sebi čini. Jer kada god griješimo, mi se udaljavamo od Allaha Dželešanuhu. Mi se udaljavamo od njegove milosti. Stoga poruka ovog ajeta je veoma jasna. Nemojte činiti međusobno jedni drugima nepravdu. Nemojte namjerno činiti jedni drugima nepravdu. I nemojte sebi činiti nepravdu griješenjem. Jer čovjek misli da kada učini grijeh, da je on nešto Allahu dragom učinio. Nisi bolan. Allah je svemoćan, neovisan od ljudi. A kada učinimo grijeh, mi smo sebi teret stavili. Jer niko tuđi teret neće nositi, nego sam sopstveni teret. I Allah Dželešanuhu nas ovdje upućuje u svim mjesecima, ali pogotovo u svetim mjesecima, nemojte nepravdu činiti i nemojte griješiti. Na oprosnom hađu poslanik alejhiselam je spomenuo koji su to tačno sveti mjeseci. U Kur'anu je samo rečeno da ima 4 sveta mjeseca. Onda je poslanik alejhiselam kazao: Esenetu isna ašare šehra. Godina, kaže poslanik, ima 12 mjeseci. Erbatun hurum. 4 su sveta mjeseca u toku godine. 3 su jedni za drugim idu. Zulkade, Zulhidže i Muharrem. Ta 3 mjeseca idu jedan za drugim. A onda, kaže poslanik alejhiselam, dolazi Ređeb koji je odvojen između Džumade l-Uhra i Šabana. Cijenjena braćo, mufesiri kada tumače pojam svetih mjeseci, ova 4 sveta mjeseca, a mi smo u tom posljednjem hronološkim redu, mjesecu Ređebu, kažu mufesiri da su i predislamski Arapi u vremenu džahilijeta, u vremenu neznanja, u vremenu nevjerovanja imali posebno poštovanje prema svetim mjesecima. U tom vremenu, dakle u vremenu svetih mjeseci, Arapi nisu htjeli... Pardon. U tom vremenu Arapi nisu htjeli nikoga ubiti, niti su dozvoljavali da se čija krv proljeva. Šta više, znalo bi se desiti, a postojalo je u to vrijeme krvna osveta, da čovjek vidi ubicu svoga oca, svoga brata ili svoga djeda u svetom mjesecu, ali mu ništa ne učini. Inače, van tih mjeseci bi mu se revanširao, ali pošto je sveti mjesec, oni bi obustavljali neprijateljstvo i obustavljali bi sukobe. Kada krenemo u našu bošnjačku tradiciju, postoji jedan termin koji se veže za druga 3 mjeseca, a to je mjesec Ređeb, Šaban i Ramazan.
Dakle, nas dijeli od mjeseca Ramazana nekih mjesec i pol dana, malo više od toga. Jedan termin koji se zove učajluk. Učajluk je, cijenjena braćo, termin koji nas asocira na tri mjeseca, Ređeb, Šaban i Ramazan. Dolazi od turske riječi iz dva dijela, uč i ajlik. Uč je broj tri na turskom jeziku, a ajlik kao mjesečna naknada, kao nagrada za mjesec. Dakle, tri mjeseca koja obuhvataju Ređeb, Šaban i Ramazan. I u toj tradiciji se oni asociraju na mjesece u kojima čovjek treba konstantno i više i predanije činiti ibadete, jer dolazi najvredniji među mjesecima, a to je šehri Ramazan. Malo ćemo se na ovoj hudbi zadržati o mjesecu Ređebu. O njemu imamo mnogo informacija. Kako na vazojima, tako na hudbama, tako na društvenim mrežama i, nažalost, mnogo, mnogo pogrešnih informacija. Nekada ljudi žele da ljudima predstave vrijednost nekih dana, nekih noći i onda daju neku informaciju da čovjek se uhvati za glavu da vidi koliko je to pogrešna informacija. U biti svaka dezinformacija je veoma štetna za društvo. Neki dan čitam, kaže, nastupio je mjesec Ređeb, pa ko podijeli obavijest o nastanku mjeseca Ređeba, Allah će ga osloboti džehennemske kazne. Čista laž. Kaže, to je poslanik rekao. To je, cijenjena braćo, laž na Božijeg poslanika. Što znači? Čitav život griješi, a kad nastupi mjesec Ređeb, podijeli ljudi, nastupio je mjesec Ređeb i šta će biti? Allah će nas sačuvati džehennema malo sutra. Čista laž. Šta ljudi rade? Ljudi izmišljaju na Božijeg poslanika. Zašto? Pa da bi dobili na vrijednosti. Samo osoba koja nema vrijednost, ona laže. Jer želi, zato što nema on svojih kvaliteta, želi nečim drugim da se izdigne. Cijenjena braćo, kada idemo u rječnike arapskog jezika, lingvista Ibn Faris navodi da je mjesec Ređeb dobio naziv po tome što je on bio posebno uvažavan i poštovan kao sveti mjesec. Sam, recimo, glagol u arapskom jeziku Ređibe Jerđubu znači osjećati strahopoštovanje, poštovati, uvažavati nekoga. Stoga je ovaj mjesec koji bi trebao da ima uvažavanje kod nas. Imam Ibn Hadžar al-Askalani je napisao jednu posebnu knjigu o mjesecu Ređebu, o ađebima mjeseca Ređeba, i on kaže da ovaj mjesec u arapskom jeziku ima 18 imena. Vidite koliko je arapski jezik bogat. A neki od njih imena su, kaže, prvi El-Asam. Nije mi mjesec. Zašto je se nazvao nije mi? Ili gluhi mjesec. Znate li zašto je se nazvao? Ili kako bi se kazalo u drugom prijevodu, mjesec zatišja. Zato što u tom mjesecu se nije moglo čuti klepetanje oružjem. Jer bi u tom mjesecu predislamski Arapi ostavljali oružje i ne bi ratovali jedni protiv drugih. Kaže Ibn Hadžar, ima i drugi naziv za ovaj mjesec, El-Asab, onaj u kojem je Božja milost prisutna. Ili treći, recimo, Munesilul Esine, onaj u kojem se odvaja strijela od luka, kako navodi ima Buharija u jednoj predaji, jer nema u njemu ratovanja. Cijenjena braćo, u ovom mjesecu i predislamski Arapi bi se osjećali sigurno. Dolaskom Islama poštovanje pre ovom mjesecu je također nastavljeno. Jedan od prvih komentatora Katade kaže, nagrada za dobra djela u svetim mjesecima je znatno veća nego nagrada za u nekim drugim danima. A isto tako kaže Katade, ali i kazna za učinjeno grijehe i za učinjeni zulum je u ovim mjesecima mnogo veća. Cijenjena braćo, mjesec Ređeb u našoj tradiciji se smatra ključem i početkom mjeseci dobra i beričeta. Jedan od ispravnih prethodnika bi rekao ovako, mjesec Ređeb je, ljudi, poput mjeseca sijanja. Tu sijemo. U Šabanu zalijevamo, ako želimo da u mjesecu Ramazanu uberemo plodove. Odnosno, to je intenzivna priprema za mjesec Ramazan. U drugoj njegovoj izreci se stoji i kaže, mjesec Ređeb je poput vjetra. Šaban je poput oblaka, a Ramazan je poput beričetne kiše. Drugi opet kažu, godina je poput drveta. Mjesec Ređeb je vrijeme listanja drveća. Šaban je vrijeme davanja plodova, a mjesec Ramazan je vrijeme ubiranja plodova. Cijenjena braćo, mjesec Ređeb je vjesnik mjeseca Ramazana. Početkom mjeseca Ređeba do Ramazana ostaje još 60 dana. To je u biti prilika svim vjernicima da se pripremaju za Ramazan. Vidite, Ramazan je najbolji mjesec, ali neće biti najbolji sve dok se za njega ne budemo pripremili. Najbolja priprema počinje, cijenjena braćo, iskrenom teubom, pokajanjem,
od loših riječi, loših dijela i neadekvatnih postupaka. U tom kontekstu je veoma važno, cijenjena braćo, biti realan. Biti iskren i svjestan da svi mi griješimo i činimo greške. Zbog toga, cijenjena braćo, prijeko je potrebno da analiziramo, razmišljamo o sebi. O svojim riječima, o svojim djelima, svojim postupcima koje pišemo, kazujemo, govorimo i činimo. Ako smo iskreni prema sebi, svako od nas treba da bude svjestan da griješi. Nema bezgriješnog. I one loše stvari, loše riječi i loša djela bi trebali popravljati. Trebali bi se zaustavljati na tome. A ono dobro što činimo, trebali bi prepoznati kao Božju milost prema nama, čistiti naš nijet u tome i ustrajati u tom dobru i u tom dobru. Cijenjena braćo, za onoga koji dosta vremena u ovim danima, pogotovo noćima, provodi u besposlici, mjesec Ređeb je jedna svojevrsna vrsta alarma, da se zaustavi, jer sad će Ramazan doći. Ne možeš bolan doći na teraviju, ne možeš bolan klanjati noćni namaz u Ramazanu, ako se nisi pripremio prije Ramazana. Znajte ovo dobro. Kaže, ne idem mu na teraviju. Nije to što on neće, jer nije se pripremio za toga. Kaže, teško mu postiti. Nije to što je on gladan, jer go nije spreman za post. Jer za sve u životu se treba dobro pripremiti. Cijenjena braćo, dolaskom mjeseca Ređeba treba da budu i kod vjernika pripreme na nekom duhovnom planu za dolazak Ramazana. Odnosno, da pojačamo svoje ibadete kako bi te ibadete u Ramazanu mogli lakše nastaviti. U tom kontekstu je lijepo da učimo Kur'an, da postimo dobrovoljni post, a posebno ovo se tiče žena, ali ima i vjerovatno i muškaraca, da završe nadoknadu propuštenih dana ramazanskog posta. Možda je neko bio bolestan za Ramazan i nije postio 2, 3 ili 4 dana, žena zbog menstrualnog ciklusa nije mogla da posti, vrijeme je da se to nadoknadi prije nego li dođe novi Ramazan. E, ovo je idealna prilika, kratki su dani, da nadoknadimo ono što smo propustili od Božijeg haka, od Božijeg farza i Božijeg prava, cijenjena braćo. Važno je napomenuti, sada kada govorim o tome, neki pišu, treba li prvi dan Ređeba postiti, srednji dan, zadnji dan, treba li uklanjati noćni namaz u nekom noći posebnoj mjeseca Ređeba, cijenjena braćo, važno je napomenuti da nema vjerodostojnog hadisa koji nam govori da bi trebali mjesec Ređeb izdvojiti posebnim postom. Ne, nego i mjesec Ređeb i sve ostale mjesece je lijepo postiti sljedeće dane, svaki ponedjeljak i četvrtak tog mjeseca, ali i bijele dane, 13., 14. i 15. i 15. dan. I stoga, cijenjena braćo, ponedjeljkom i četvrtak u ovom mjesecu, 13., 14. i 15. hidžetskog kalendara ovog mjeseca postom, se pripremamo za ramazanski post. Tako isto sa namazom. Nema vjerodostojnih predaja o nekim dodatnim nafilama posebnim za tačno ovaj mjesec. Ali znate li šta ima? Ima svaka nafila posle jacije namaza do sabaha je nafila koja se može klanjati u svakoj noći ovog mjeseca. Zbog toga, cijenjena braćo, obavljanjem nafila namaza, da li to je bilo duha namaz jutrom, nafila kijamu lejlu noću, mi se pripremamo, jačamo, spremamo svoju dušu za ibadet u mjesecu Ramazanu. I na kraju, cijenjena braćo, mjesec Ređeb je mjesec hurmeta, mjesec strahopoštovanja je idealno prilika da i mi popravimo svoj odnos prema gospodaru svjetova. Ako su predislamski Arapi imali strahopoštovanje prema jednom mjesecu, još je preče da mi imamo strahopoštovanje, bogobojaznost prema svome gospodaru. Ovo je idealno vrijeme da vodimo računa o samokontroli. Da vodimo računa na kraju krajeva šta to mi pričamo, s kim to pričamo, kako pričamo, šta radimo i da vodimo računa da nepravdu ne činimo. Ovo je vrijeme kada se također sjećamo koliko je važno nekih događaja u mjesecu Ređebu. Prenosi se tamo da je jedno događaja u mjesecu Ređebu da je Salahudin Ejubi šta učinio? Salahudin Ejubi, Allah mu se smilovao i oslobodio Palestinu. A ovo su upravo dani kada se palestinska krv proljeva na sve strane. I ovo je idealna prilika da i u ovome mjesecu Allahu uputimo dovu, da Allahu Dželešanu uputimo dovu za našu braću i sestre muslimane i muslimanke u Palestini, da uputimo dovu da sačuva njihovu čeljad, majke, djecu, da uputimo dovu Allahu milostivom, da hice njihovih boraca, muđahida na Allahovom putu učini preciznim, da se bore za svoj din i opstanak i da opstanu hrabri narod Palestine, a da Allah Dželešanuhu, da Allahu Dželešanuhu prepusti zulumčare i one koji nasilje čini. I cijenjena braćo, ne dozvolimo sebi da u mjesecu u kojem su i predislamski Arapi zaustavljali sukobe, nasilje, mi nekome činimo nepravdu namjerno ili ne.
Allahu, podar nam beričite svih mjeseci, a daj nam da zdravi i živi dočekamo mjesec Ramazan. Allahumme barik lena fi Ređebin. Gospodaru, podaj nam bereketa u mjesecu Ređebu, u Ša'bane i u mjesecu Ša'banu, u beligna Ramadane i učini nam da dočekamo mjesec Ramazan živi, zdravi u imanu, jači i bolji. Amin.